Pozdrav dragi moji i dobrodošli u novi video. Prije sam dosta snimala food haulova i vodila sam vas kroz trgovine. Nekoliko vas mi je pisalo da prođem sada kako smo uveli euro po trgovinama i evo ja sam danas išla u Kaufland pošto sam trebala kupiti sastojke za jednu rođendansku tortu koju pravim, pa sam odlučila da ću vam to malo i posnimiti. Što se tiče cijena hrane, evo možete vidjeti na primjer ove Rio Mare tune i tako te konzerve su dosta skupe. Na primjer ova pašteta, ja se sjećam da je ta pašteta bila onak 2-3 kune, a sad evo cijene možete vidjeti da su iskazane u eurima i u kunama. Općenito sve ove konzerve su inače bile dosta skupe kod nas. Što se tiče zimnice i na primjer evo ove paste, ona je ostala ista, naravno Barilla drži cijenu uvijek, znači to je uvijek onako najskuplja tjestenina, ali uvijek možete naći neku alternativu i nešto jeftinije. Gotove juhe također su isto bile oko 10 kuna, sad vam je to euro i nešto. Pogotovo ove kao malo finije s onim noklicama od griza ili nešto tako. Ovdje isto možete vidjeti razne tjestenine, to su vam one K-Classic, ja mislim njihova marka, isto su jako dobre, ja ih isto često kupujem. Pošto ja često koristim brašno, brašno je poskupilo, ja mislim 100%, sjećam se da je ovih 5 kila bilo oko 2 eura, a sad je to naraslo na negdje 4 čak do 5 eura za 5 kila brašna, zavisi vam cijena od toga je li brašno glatko ili je oštro. Sol naravno nije toliko skupa kad ju ne kupujemo često, ali kažem, brašno često koristim i stvarno sam se iznenadila koliko mu je cijena narasla. I još nešto što je 100% poskupilo je šećer, znači kila šećera 10 kuna, a prije par mjeseci je bila onako oko 5 kuna. Što se tiče proizvoda za kolače po koje sam ja isključivo išla, cijene su ostale tu negdje. Naravno imate proizvode kao poznatijih brendova koji su uvijek bili kao malo skuplji, a ja u kolače volim stavljati samo provjerene i kvalitetne proizvode, ali ako nekad nemam izbora uzmem i ove malo jeftinije jer zapravo prašak za pecivo je prašak za pecivo, ja tu ne vidim nikakvu razliku. Što se tiče čokolade za kuhanje, ona isto je vrlo često na akciji, pogotovo sad, na primjer, pred neke blagdane, uvijek vam budu ti proizvodi za kolače na nekim akcijama. Ovdje možete vidjeti cijenu riže, također razlikuje se po vrstama i kako su neki brendovi jači, tako je cijena veća. Ovdje sam vam malo prošla kroz pahuljice razne, stvarno imaju izbora ogromnog. Ja inače jako volim ići u Kaufland jer im je izbor fenomenalan. WC papir i higijenski proizvodi su skočili enormno visoko, a što se tiče kave, kava je također dosta skupa. Ja inače pijem Nescafe Gold kremu. Možete vidjeti da je njena redovna cijena oko 10 eura. Bude nekad na nekoj akciji, ali to bude jako rijetko. I još koristim Dolce Gusto kapsule i Nespresso kapsule jer imam ta dva aparata. I bila sam prije jedno 5 godina u Njemačkoj, živjela sam tamo oko pola godine i stvarno ove kapsule za Dolce Gusto su tamo bile oko 3 eura redovna cijena, a kod nas su baš jako skupe, 6-7 eura i ono, danas se ne isplati imati aparat za kavu definitivno. Imate ove razne mučkalice 3-1, 2-1 što možete po komad kupiti, što je isto dosta skupo. I naravno omiljeni cappuccino svima nama, ja pretežno kupujem od Franka i on je isto poskupio za 2-3 kune sigurno.
Ovdje vidite razno razne pekmeze i namaze. I Nutella je naravno kod nas inače dosta skuplja nego u Njemačkoj. U Njemačkoj je bila oko 3 eura redovna cijena za ovu veliku teglu od 800 grama. Što se tiče mesa i suhomesnatih proizvoda, također je dosta cijena skočila. Ja inače ne kupujem ovako pakirane te salame i suhomesnate proizvode, ali nekad kad se poželim tako nešto pojesti, onak baš se iznenadim koliko je cijena visoka, a inače u tim pakiranjima imate po 100 grama. Dalje vidimo tu da su i jaja na akciji. Jaja su skočila isto tako 100%. Sad je oko 3 eura 10 komada jaja i stvarno su jako, jako skupa, ali uvijek bude neka akcija pa ajde, preživi se. Majonezu također jako rijetko koristim, tako da ona je isto malo poskupila. Što se tiče maslaca i margarina, maslac je u zadnje vrijeme dosta jeftin, može ga se naći čak za 1,30 €, sad je čak neka bila akcija za 1,30 € za 250 grama maslaca. Iako ja često koristim margarin u kolačima. Mlijeko je također ok cijena u zadnje vrijeme, iako je zadnjih mjesec dana mu cijena jako divljala. Ova biljna mlijeka, Alpro pogotovo, se kreću oko 3 eura. I evo ovdje možete još vidjeti kako se kreću cijene mlijeka. To je većinom ispod 1 eura. Vrhnje za šlag je osobito skupo. Za pola litre vrhnje za šlaga ćete dati oko 3 eura, što je meni dosta, dosta skupo. S tim da je čak i neki brendovi koji toliko nisu poznati za proizvode za kolače, isto su baš ono jako digli cijene tih proizvoda. Ja pretežno uzimam ovu Haltu, ona je oko 2 eura za 500 ml. Ovdje vidimo pudinge i razne voćne jogurte koje ja obožavam. Postni sir isto tako je dosta poskupio, također ćete dati malo ispod 3 eura za 500 grama postnog sira, što je meni jako, jako skupo, a ja vam ovaj sir pojedem za jedan dan doslovno, jer ga jedem na žlicu. Ovi funkcionalni jogurti su isto dosta poskupili, jer ih često konzumiram, općenito mliječne proizvode jako često koristim i vidim da se cijena digla za jedno 2-3 kune i to je u roku ono 2 tjedna su cijene baš jako, jako skočile. Ali kažem, uvijek imate neku akciju, tako da se to nekako se pokrpate. Grickalice, čipsevi, na primjer Lay's chips je dosta poskupio i naš Frank naravno, ali to su, ja mislim, dvije najfinije vrste čipsa. U Kauflandu imate i njihovu marku čipsa koja je isto jako dobra i cijena mu nije nešto prevelika. Gumeni bomboni, isto tako cijena im je dosta narasla. S tim da ja kad sam bila u Njemačkoj, tamo su doslovno džabe, kako se kaže, oni Haribo bomboni, dok je kod nas cijena ipak malo viša. Ali kažem, uvijek imate dobru zamjenu ove njihove brendove. Naprimjer, od Kauflanda, od njihove marke Pereci su mi odlični, isto tako i štapići. A vidite ovdje da je sad na cijeni bila i Milka čokolada. Općenito ova velika Milka inače košta oko 4 eura, a kada bude na akciji bude negdje oko 2-2,5. Domaćica je baš jako poskupila i ove sve poznate čokolade i bombonjere, Raffaello, Ferrero Rocher, za ovu jednu kutijicu ćete dati oko 6 eura. Milka proizvodi su isto dosta skupi kod nas, zato kažem, uvijek hvatamo neku akciju kad ćemo ih kupiti. Kinder čokolada, isto tako i općenito Kinder proizvodi su kod nas dosta skupi. Kinder Bueno, ja se sjećam baš kad sam bila u Njemačkoj, tamo su
te čokoladice dosta, dosta jeftine i zato sam ih uvijek kupovala i slala maloj Segi u Hrvatskoj, jer neke čak ni ne postoje kod nas, odnosno nisu još na našem tržištu, a neke one općenite čokoladice su i kod nas na policama. Ovdje možete vidjeti i Coca-Colu, kako se kreće cijena. Za 2 litre Coca-Cole ćete morati izdvojiti oko 2-2,5 eura ako nije na akciji. I ledeni čaj također. Ja inače pijem Coca-Colu bez šećera. Iako kao oni trebaju biti jeftiniji, ti proizvodi bez šećera, meni je to cijena ista. A sad na kraju ću vam pokazati malo ovih higijenskih proizvoda. Na primjer, ovi osvježivači školjke su uvijek bili jako skupi. Na primjer, Bref je uvijek bio oko 4 eura, a uvijek imate isto neke njihove brendove kao dobru zamjenu. Također, proizvodi za čišćenje su isto tako dosta poskupili. Što se tiče omekšivača za rublje i deterđenata, ja sam se dosta iznenadila neki dan kad sam vidjela da ovaj jedan omekšivač od 3 litre košta oko 8 eura. Stvarno me to jako iznenadilo, to je preko 50 kuna. Stvarno onak prije su omekšivači bili 20 kuna, što je negdje oko 3 eura. I baš su 100% skočili. Gelova za tuširanje i šampona uvijek možete naći na nekoj dobroj akciji, tako da to je isto proizvod koji se tako često ne koristi i cijena im je takva kakva je. Što se tiče praška za rublje, ja inače ne koristim ovaj praškasti deterđent, nego koristim tekući i on je uvijek bio skup, tako da Lenor je ovdje bio na nekoj akciji i ovdje možemo vidjeti razno razne šampone za kosu. I to je to što se tiče ovog današnjeg videa. Ja sam vas provela malo kroz Kaufland da vidite kakve su cijene sada nakon uvođenja eura u Hrvatskoj. Evo, ako želite više ovakvih videa, ako želite da vam prođe malo kroz Lidl, Plodine ili još neku trgovinu, slobodno mi pišite u komentarima i pišite mi kakve su cijene kod vas, gdje se nalazite, ne znam, u Njemačkoj, u Austriji, možda negdje drugdje, pa evo, baš me zanima da malo usporedimo koliko koštaju isti proizvodi i u vašim zemljama. Evo, drago mi je što ste bili sa mnom u ovom videu. Vidimo se jako brzo u nekom drugom videu. Pusa!